Drage pratiteljice, puno poštovani pratitelji, evo nas u najnovijem prilogu iz Like, iz koje vas i ovaj puta najsrdačnije pozdravlja ma gdje bili. Hvala svima koji komentirate, lajkate i pratite moje priloge. I ovaj puta vas najiskrenije molim, ukoliko vam se prilog svidio, da ga lajkate. A ako nije, onda to spomenite u komentaru. Hvala. Danas sa svojom kamerom vodim u lijepi lički gradić Gračac. A šta to novo ima u Gračacu od zadnje puta, vidjet ćete u samom prilogu. Eto, ni sama nesnosna vrućina nije me spriječila da za vas snimim ovaj prilog. Cestom D1, koja od Udbine ide prema Gračacu i dalje prema moru, preko riječice Otuče, ulazim u lički gradić Gračac. Ako se pitate koliko Gračac danas ima stanovnika, teško je to reći, jer od posljednjeg popisa mnogi iz Gračaca mladi su otišli trbuhom za kruhom u svijet. Koliko mi je poznato, ljudi u Gračacu koji su ovdje opstali, preživljavaju i bave se svim i svačim. Ovdje na kružnom toku skrećem prema Kninu i prema onom dijelu Gračaca gdje ima najviše stanovnika Gračaca, a to su groblja. Koliko mogu primijetiti, upravo se vrši obnova pravoslavne crkve. Laganom vožnjom odlazim nazad prema centru Gračaca. Ovaj video poklonio sam mojoj pratiteljici koja je rođena u Gračacu, a živi negdje u Srbiji. Ona mi piše kako ne komentira puno moje priloge, ali me redovito prati. Stoga ju srdačno pozdravljam. Temperatura je preko 35 stupnjeva i teško da ću nekoga od ljudi sresti na ulici. Ono što me danas fascinira u Gračacu je obnova baš svih fasada na zgradama. Tako da je Gračac već dugo jedno veliko radilište. Na baš svakom koraku vide se tragovi radova i građevinskog materijala. Naravno, teško je izbjeći iz zgrade na kojima se vide tragovi prošlog rata.
Ovo sa desne strane moje omiljeni kafić Marino u koji danas neću svratiti zbog toga što imam još puno toga za snimiti. Kroz sam centar Gračaca lijeno teče riječica Otiča, koja je za sušnih dana jako niska. Baš na svakom koraku u Gračacu se vide tragovi obnove. Načelnik općine Zekić Zoran jako se trudi oko uređenja Gračaca i to je jako pohvalno. Ovdje dižem svoj dron kako bi vam još jednom dočarao ljepotu Gračaca odozgora. Zapravo od zgora se vidi kako Gračac zapravo i nije tako mali gradić. Znam da su Gračac iz političkih razloga pripojili Zadarskoj županiji, no malo ko od starosjedioca se osjeća drugačije osim Liča. Ovo meni sa lijeve strane zgrada je općine. Ovo je glavna ulica u Gračacu i poprilično je dugačka. Gračac je gradić koji ima baš sve za potrebe jedne obitelji, osim možda posla. Krenuo sam pored autobusnog kolodvora u Gračacu, sa kojeg su mnogi iz Gračaca otišli u svijet trbuhom za kruhom. Tu je trgovački centar Tomi, a odmah iza njega se nalazi mesnica od braće Pivac. Opet lijevo skrećem u glavnu ulicu Gračaca, koja dalje vodi prema Gospiću. Da je ovo Lika govore i ova pripremljena drva za zimu. Meni sa desne strane nailazim na trgovinu građevinskog materijala od obitelji Pezer, koja ima baš sve za gradnju.
Ovdje polako skrećem prema željezničkoj stanici u Gračacu. Ova željeznička stanica načičkana je sa jako puno kolosijeka. Sa strane primjećujem poprilično dosta zapuštenih zgrada. Sama stanica je, koliko vidim, obnovljena. Ponovno se vraćam i uključujem na cestu, međužupanijsku cestu Gračac-Gospić. I bio je to, dragi moji, Gračac u novom ruhu, iz kojega vas najsrdačnije pozdravljam ma gdje bili. U idućem nastavku odlazimo u priču o štikadi u kojoj se nalazi ogromna količina otpada opasnog za vode Gračaca.